Dobar dan i veliki pozdrav svim gledalcima i slušalcima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Nikola Simićević, analitičar. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, drago mi Marko da sam ponovo kod tebe. Obožavam da budemo ovdje. Hvala vam. Počet ćemo redom. Izbori, opozicija. Da li ova zemlja ima opoziciju? Meni se čini da je to svojevrsna mafijaška hobotnica koja je svuda pustila krake, koja je nepremostivi i neurušivi bedem Aleksandra Vučića u njegovoj tiraniji, njegovoj diktaturi, pa ćemo pokušati gledalce malo to bolje da objasnimo. Pre svega, prije nego što seciramo tu hobotnicu koju si pomenuo, ja moram za gledalce da pohvalim Markov kanal. Jedan od najslobodnijih, ako ne možda ne najslobodniji YouTube kanal koji postoji od ovih nezavisnih ili podcasta ili jednostavno, ajde kažemo kanala gdje se dolaze razni ljudi, ti si objektivan, zvao si i leve i desne i kvazi desne, kvazi leve, ako to uopšte ima i smisla danas. Ali u svakom slučaju mislim da radiš odličan posao, tako da nastavi to, a evo ja ću pokušati kroz ovaj intervju da pripomognem toj misiji koja verujem da nam je zajednička u svakom smislu. Ne branim poredak, reći ljudi da ne radi dobar posao. Dok ne branite poredak, to nije dobro, kažem. Tako je. Mora da se očuva taj sistem. Mora, pa svi ovi čuvari poretka rade danonoćno na tome, ali narod to ne vidi. Mislim, plaćeni su da ne vide ovi koji to pišu. Naravno. Ajmo sada o tim koji su plaćeni, koji su čuvari sistema, koji su agent Smith u tom čitavom Matrixu i imate ih u svakom, jer tako kao isti onaj Smith gdje može da ubaci ili tako u tuđe telo i da se pretvori u tog, takav naš Smith se zove Udba. I ta udba, doslovno udba, znači ne BIA, VBA, ovi oni, nego doslovno komunistička udba se nastavila svojim poslovanjem i sa svojim djelovanjem kao što je nastavljen i komunizam nakon raspada Jugoslavije. Dakle, Jugoslavije više nema, ali produkti, oni nus produkti najgori iz nje su ostali, a nažalost ovdje u Srbiji se uvek ono najgore prima. Radikali Nikole Pašića, Jugoslavija, Karađorđevci, znači sve to prođe, ali ti najgori nus produkti ostanu. I moje lično mišljenje, koje naravno mogu da potkrepim sa dokazima i indikacijama, odnosno pokazateljima tih stvari, je da su i opozicionari i opozicije, zapravo djeca tog komunizma i djeca tih udbaša, ne moraju biti fizički, jako mnogi jesu, dakle biološki njihovi potomci, ali u svakom slučaju ideološki jesu i rade na istoj agendi, a to je agenda satiranja i uništavanja ovog naroda i jednostavno sprovođenje interesa nekih drugih sila. Dakle, da li će to biti Engleska, Rusija, Amerika, Kina, Bangladeš, sa o tome i principe Trinidad i Tobago, sasvim je nebitno, dakle ne rade za naše interese. Nije bitno da li rade za kineski interese, da li rade za ruski interese, da li rade za izraelski interese ili rade za recimo engleski interese, ili Evropske unije, potpuno je sve jedno, dakle ne rade za interese svoje zemlje, ako je to uopšte njihova zemlja. I sad se postavlja naravno pitanje ko je od njih zaista Srbin, a ne Hrvat, Cincar, ovaj, onaj i tako dalje. U svakom slučaju imaju taj cincarski um i možemo da kažemo imaju um jednog naroda iz pustinje koji ima sličan nos kao ja, da ne pomisle da sam ja pripadnik tog naroda, tako sa malo većim nosem. U svakom slučaju to je taj Gramsci materijalistički pristup svemu i ti ljudi gledaju isključivo svoju zadnjicu i na taj način gledaju gdje će da je smeste, dakle u kakvu fotelju, na kakvu katedru, na kakav fakultet, institut, udbaški, ona i slično. I tu spadaju horde tog sistema. Dakle, ajmo da razložimo to korak po korak. Ovom državom ne upravljaju Srbi, upravlja strani faktor. On je većinski, barem ono što je vidljivo, podređen interesima Zapada. Dakle, nekakve Evropske unije, dolazi ambasador Hill, dolaze razni tu ljudi koji, da kažemo, imaju uticaj na našu zemlju, ali vidimo dakle i da je NIS prodat Rusima, imamo sve sa Borom što se dešava sa Ling Longom, sa Ziđinom, dakle šta Kinezi rade ovdje, govorimo o nekakvim rudnim rentama, smešnim profitima, takozvanim profitima koje izvlačimo ovdje, a zapravo njihove kompanije nas kreditiraju, njihova zemlja nas kreditira, njihove kompanije ovdje grade puteve i tako dalje. U svakom slučaju to je loše. Jasno je da je Aleksandar Vučić postavljen od strane stranog faktora. Dakle, postavljen je ne da radi u našem interesu, jer onda ne bi bilo potrebe da ga postavljaju, nego da radi u njihovom interesu. Da bi on to obavio, on je sam jedan čovjek, on kaže da ne spava 23-24 sata dnevno, da radi non stop, ali tako, ali čak i da je to tačno, a nije, jednostavno on ne može sam to sve da drži. Potrebna je jedna organizacija koja navodno se bavi našom bezbjednošću, bezbjednošću građana. Do sada nikad ništa nije uradila, ali je uradila u svakom slučaju protiv naše bezbjednosti, protiv ove države i protiv njenog suvereniteta i protiv njene nezavisnosti. To je služba bezbjednosti, odnosno ta UDBA, koja ima identičan pristup i princip sopstvenom narodu i državi, a to je takozvana borba protiv unutrašnjeg neprijatelja, kakvu su imali bolševici u Rusiji i jakobinci u Francuskoj za vreme njihovih revolucija. Dakle, 1944. godine, kada su Sovjeti okupirali Srbiju, a ne oslobodili, kako učimo, pogrešno, dakle, uletili su sa vojskom ovdje, silovali su, ubijali su i sve, napravili su, u saradnju, naravno, sa Churchillom, MI6-om i ostalima, jednu organizaciju, dakle, koja služi tome da večito drži ljude u polarizaciji i da im daje lažne nade. I te lažne nade mogu danas da se zovu Šešelj, mogu da se zovu Milošević, Drašković, DOS, SNS, Milica, Boško, Mi, Pavle Grbović, Dobrica Veselinović, sasvim je sve jedno. I UDBA je na neki način vrsta filtera. Dakle, zapadne službe prolaze kroz nju. Ona je ta koja prihvata sve to upravo na osnovu tog cincarskog uma, dakle, upravo na osnovu tog materialističkog pristupa svemu. Jedina ideologija je novac, jedina ideologija je interes, jedina ideologija je moć. Ne zanima ih srpstvo, ne zanima ih bilo šta. Ja sad ne mogu da kažem da svaka osoba koja radi za današnju BIU, da ona ima cilj uništenja ljudi. I korisni budala, što se kaže. Prvo to, postoje korisni idioti. Koji veruju te bajke, koji su opet zavedeni tom pričom. Ali niko mi ne može reći da su ljudi koji su na vrhu tih organizacija. Ne, ne vrhu, pričam od ovih prašinarskih ešalona. Ne kažem to za džabe. Ne može mi niko reći da ljudi koji su na vrhu tih organizacija, koji su na vrhu, koji su ministri, da ne znaju to. Oni ne mogu biti korisni idioti. I onda kada vidite recimo Miloša Kovića, koji je tako čuveni istoričar vojvoda od autokomande i slično, kada vidite njega da sedi sa jednim Nenadom Nešćem, koji je ministar bezbjednosti BiH, odnosno Republike Srpske, kada ga vidite da sedi pored Gašića, kakav je to disident, je li tako? Kada ga vidite da je sponzorisan recimo od Soroša, od društva, od fonda za... Ne znam, mnogi disidenata će morati da odgovaraju pred narodom. Pa, nadajmo se, ako bude tradicija kao do sada, nikakvog odgovaranja pred narodom nije bilo. Pa, živim i ja, ali evo, nadajmo se, nadajmo se. U svakom slučaju, oni Srđan Milivojević se pokazali odlično u gušenju protesta, kad god su se protesti organizovali. I vidimo sada istog tog Miloša Kovića da je, recimo, veliki desničar, bori se za sve, stipendista britanskog Foreign Office-a, vrlo zanimljivo. S druge strane, vidimo druge rusofile koji su njemu bliski. Imamo Aleksandra Pavića, sad zajedno održavaju katedru i vidit ćemo kakve to ima veze sa Rio Tintom i svim onim što dolazi, barem po nekoj mojoj proceni. Dakle, imamo onda UDBA koja deli sve na dva dela. Desnicu i levicu. I pušta frikove. Dakle, imamo frikove koji su profesionalne patriote, Srbi na baterije, imamo profesionalne izdajnike. Profesionalni izdajnici su recimo Drašković, Čanak, Darko Trifunović, Čeda Stojković, dakle tako je Obradović, Šahrimanjan, svi ljudi koji su u 85 do 90% naše populacije omraženi, ljudi ne vole NATO pakt zato što je 99. izvršio agresiju na našu zemlju bez odluke Saveta bezbednosti, pobio civila i tako dalje. Flagrantno guraju tu njihovu propagandu. I jednostavno, ali guraju na taj... Onako čak iritantno da bude. Tako je, guraju na iritantan i mnogo providan način i, na primjer, da ja odem sada u britansku ambasadu i da kažem hello, I know you have asked for my services, da bi mi oni jednostavno rekli, oh yes darling, we will surely compensate, znaš kako oni već govore. I jednostavno način na koji bi ja sprovodio da sam zloban, zločest i koruptivan, jel tako, kako bih ja, odnosno korumpiran, kako bih ja tu propagandu vodio na mnogo pametniji način. Ne bih rekao, Amerikanci su uveli demokratiju bombardovanjem Iraka, jer to je način argumentacije na koji oni postupaju. I naravno kada stavite njih, i preko puta stavite Dragana Petrovića, recimo, naravno da će ljudima Dragan Petrović gledati kao prava opcija. Ali oni gledaju to crno-belo. Ljudi ne vide da su i ova strana u stvari jedan ovčić samo podeljen u zavisnosti od vaše referentne tačke gledanja. Na taj način, kada imate s jedne strane takve tipove, a s druge strane imate patriote poput Boška, Milica i ostalih, Vučić izgleda savršeno. On je taj centar, on je taj balans. Idemo ka Evropskoj uniji, oni koji kažu da vole Evropsku uniju, super, idemo ka Evropskoj uniji. On kaže, okrećemo se ka BRICS-u, oni koji vole BRICS kažu, to je to, to je prava opcija. I tako drži veliki deo populacije u Srbiji, pritom najveći marketing stručnjak za Dragana Đilasa, Aleksandar Vučić. Pogledajte, Vesić non stop pominje Đilas. Vučićević isto, na Informeru se stalno pominje njegovo ime. I u stvari on pumpa Đilasa, dok onda Srbija protiv nasilja, koji su naravno isto pod patronatom tih zapadnih službi. To je mala digresija. Koja najviše govori o Putinu? Pa Zapad. Tako je. Naravno. I to su uvek iste paralele. Dakle, vi ako nekoga hoćete da mu oduzmete moć, pa nećete ga propagirati ni u kom smislu. Jer svaki, čak i negativan marketing je marketing, jel tako? Vi ćete ga skloniti na marginu, neće se pojavljivati nigdje. Upravo tako. A oni rade potpuno suprotnu stvar. E sada, s druge strane, onda je potrebno imati tu levicu. Zašto? Levica je bliža nekakvim zapadnim vrijednostima za vrijednostima Evropske unije i svemu. I zato je Vučiću mnogo bilo bitno na ovim izborima, da ima jaku levicu. Dakle, on je namjerno ostavio Srbija protiv nasilja kao koaliciju, koja nije postavila Đilasa, jer svi znaju ko je on, znaju da je lopov, znaju da je prevarant, izdajnik i sve ostalo, nego su stavili Miroslava Aleksića, koji je isto tako pumpan kao veliki patriota. I ja sam onda rekao, još dok je bio u Narodnoj stranci, pre bilo kakvog nagoveštaja preletanja, da će onda preleti i kod Đilasa, jer sam video da se jednostavno oni ne izjašnjavaju po pitanjima spoljne politike. Da, Vučić je izdajnik, mi smo protiv korupcije, mislim, to priča svaka stranka. On je to malo otvorenije govorio o Oliveru Ivanoviću, govorio je o, mislim da je čak o Cvijanu, o tim stvarima kojima se ne priča previše, ali nije pominjao njegov odnos prema geopolitici, što mi je nekako ostavljalo čistu naznaku da će on da skrene ka Đilasu. Ja sam to rekao, bačeno je na mene drvlje i kamenje, sram te bilo, on je pravi opozicionar, kad je on video vlasti, pa možda onda kada je bio kadar Mlađana Dinkića, ali tako u G17+, to ljudi zaboravljaju, ljudi ne povezuju, zaboravljaju stvari, ne povezuju šta se dešava, ne zaboravljaju što je bilo prošle sedmice, kamoli pre nekoliko godina. I na taj isti način će postaviti jednu Mariniku i njega, a Đilas će biti negdje po strani stavljen. I onda ima jaku levicu. I onda kada treba da sprovede poteze poput uvlačenja Rio Tinta u Srbiju, predaje Kosova, uništenja svega, privatizacije, to je sve ono što govara Zapadu. I to nije teorija zavere. Imate izjavu Pavla Grbovića koji kaže ako se Vučić okrene ka zapadu, nećemo biti protiv njega. Znači oni to priznaju, ljudi, ništa se ne krije. Ništa se ne krije. Na taj način, jasno je da Srbija protiv nasilja i Đilas sam su sve vreme, ne mogu da kažem pod Vučićevom kontrolom, ali u svakom slučaju pod kontrolom istih onih koji kontrolišu Vučića, odnosno oni su u nekoj vrsti alijanse. Desnica je čitava Vučićev projekat. Milica, Boško, dakle Dveri, Zavetnici od početka. Naravno, oni koji su napadali Milicu kad je jedan dan je na Pinku, jedan dan je na Happy-u, pa malo u Posle ručka, pa u ovoj emisiji, u onoj emisiji, ali tako, Bori se dovede tamo neke opet antipatične, koje niko neće podržati u Srbiji, sem nekog mizernog procenta, možda dvocifrenog, ali vjerojatno i jednocifrenog. I onda je Milica veliki patriot. I ako ste primetili kako je Milica krenula, ona uopšte nije napadala Vučića toliko u početku, pre nego što su napravljeni zavetnici, sve to u punom smislu, nego mi se borimo za Kosovo i to. I onda deo Vučićevog biračkog tela kaže, vidiš, Milica je dobra, i oni koji su bili negde neopredeljeni, ako ih gledaju, recimo, Pink, Happy i tako dalje. Samim tim ona kasnije tek dobije anti-Vučićevsku retoriku, a do tad se fokusirala na geopolitiku, kako na zapad, pritiska i tako dalje. Jer provaljujemo isti šablon sa grupom Mi glas iz naroda. Ajde ovako, šta ih još povezuje? Možda to što je Rajko Đurđević, otac Milice, Đurđević-Stamenkovski, radio za Udbu, dobio stan od Udbe, odlično plaćen i tako dalje. Prijatelj Dejana Lučić. Lučić se hvalio, sve vremeno su oni dobri prijatelji i da je to časna ćerka, njegovog časnog prijatelja koji će napraviti pokret, koji će promeniti Srbiju. Mislim da podsjeti šta je pričao taj Lučić, kako je zavlačivo ovaj narod, posle najavljivo Sandulovića, pa najavljivo Damjana Kneževića. Pa mislim, stvarno ljudi. Da, ja sam napravljen čuveni video kada sam rekao da je Dejan Lučić jednostavno bio agent Slobodana Miloševića. Vidim, dosta ljudi me je podržalo tu što sam se iznenadio, ali to su ljudi koji su pratili moj kanal i Srđan Žunić je to objavio. Nakon toga neki su bacili drvlje i kamenja, Lučić je mnogo stariji od tebe, bolje zna, ili tako? To je najveća priča. I onda su Tribalija Global, dakle Igor Milosavljević i Aleksandar Šargić napravili onaj video o njemu, gdje jednostavno postoje dokazi za ono što sam govorio i postoje dokazi za sve one ljude koje sam pomenuo. Ja sam pomenuo tu 20-ak ljudi. Nisam vidio da je neko na taj način napao sve od napao. Nije to napadanje bez razloga. Dakle, da je na taj način neko u zadnjih koliko već godina rekao otvoreno svima sve, zato što jednostavno nisam ucenjen ničim, ne radim ni za koga, ne vidim zašto bi branio nekoga koji je kineski, turski, zapadni, ovaj onaj agent ili Vučićev čovjek ili čovjek rashodovani, takozvani rashodovani agent UDBE. Samim tim, dobro, Lučić se hvalio i sa Jovicom Stanišićem i sa Frankom Sinatovićem i tako dalje da ih poznaje, ali svi su iz tog nekog perioda 90-ih, kao recimo i Pavićev otac, kao recimo otac Branka Pavlović koji je tako bio komunista, pa govori se o tom dosijeu Branka Pavlovića, da tu svašta stoji, to nek provere nadležni organi. Zatim, pored toga, njegova žena, žena Branka Pavlovića, Dragana Boljević, ona je bila predsjednica, odnosno predsjednik, da ne idem ovim rodno ravnopravnim kako već jezikom, predsjednik društva Sudija Srbije. I sve vreme je govorila protiv Vučića, to je loše. Kada je dobila svoje funkcije, kasacioni sud i tako dalje, otišla na vrh nekakvog tužilaštva, ona je podržala onaj referendum, ako se sjećamo, 16. januara pre 2-3 godine, je li tako? I ona je rekla, zaokružite da. I rekla da je to odlično za naše sudstvo i tako dalje. Ona pomaže Vučiću u krađi. I onda imate Branka Pavlović koja je u ovom studiju kod tebe rekao da će oni sigurno da obore beogradsku vlast, da su oni za rušenje beogradske vlasti sigurno. Nakon toga Branko Pavlović se javlja na KTV televiziji Aleksandru Dikiću u toku uživo noći, dakle 17. decembra, i pitaju ga šta ćete da radite za Beograd. Mi smo tu iznijansirani. Kakav je to odgovor? Prvo, šta uopšte znači mi smo iznijansirani kao između sebe, pa moramo da se dogovorimo. A to se nisu setili da kažu pre izbora, ali tako, kad su ljudi glasali za to sve. Tako da, naravno, Branko Pavlović je bio i saradnik Miroslava Miškovića, bio je 2004. godine direktor Agencije za privatizacije. Ali ajde pogledamo čovjeka koji je vođa, brand name, ajde da kažemo tog pokreta. Iako oni kažu mi nemamo vođu, ali oni su sada stranka, prelaze u stranku, više nisu pokret. To je Branimir Nestorović, koji je bio član Saveza komunista. Dakle, ajmo to da prvo vidimo. Da budete tu, očigledno postoji velika konekcija između UDBE i Saveza komunista, složit ćemo se. I vi ste u nečemu što je nacionalno u smislu jugoslovenstva, ali ne i srpstva. S druge strane, nešto je potencijalno blisko ateizmu. Dakle, svemu onome što je kontra tradiciji, kontra tim šajkačama koje one stavljaju, mada i o šajkači možemo da pričamo šta je zapravo šajkača i da li je to, kako ljudi zamišljaju, srpski, ne znam, neki odevni predmet. Zapravo nije, ali vezan je za Austro-Ugarsku. Ali u svakom slučaju ni to nije slučajno, siguran sam. U svakom slučaju imamo onda situaciju da iz toga prelazite u SPO. Šta god mi misli danas o Vuku Draškoviću, mnogi ljudi su bili obmanuti, ljubili mu ruke, ali tako, oni govore da će nekim drugima da seče ruke, da je uz crkvu, da je to nacionalizam i to. Znači, vi ste u demagogiji za ovo, a onda prelazite na drugi pol i sada ste za srpstvo, protiv jugoslovenstva, protiv komunisti i svega. I Saša Borević onda na Instagramu, koji je isto njegov partner bio, ali tako, u Vitezovima reda Zmaja i ko osnivač, on je rekao da je jednostavno Branimir Nestorović bio najveći fan Vuka Draškovića 90. godina. Da bi 97. godine, nakon 96. i protesta i svega, 97. ušao u vladu sa tim istim komunistima i postao pomoćnik ministra obrazovanja u to vreme. Znači, bili ste komunista, pa protiv komunista, pa ste opet sa komunistima, pa se desio 5. oktobar, na koji se oni na nas najviše žale. Zapad nas je okupirao, imali smo suverenost za vreme Miloševića, ali tako, za vreme Miloševića se divno živelo, svi su oni super, i Stanišić i Milošević, nikad bolji prosperitet nismo imali, jeste da smo primali plate posle 6-7 meseci i tako dalje, ali to smo nekako zaboravili. I onda, te koje oni nazivaju Majdanovci 2000. godine, ulazi kod njih u stranku, u demokratsku stranku. Branko Pavlović, također petoktobarac, koji je bio član Saveza komunista, ušao tu posle Titove smrti. Vi vidite, znači, o čemu govorimo, znači šta smo rekli na početku. Tim ljudima jedina ideologija je interes, moć i novac. Ne postoji komunizam, antikomunizam, sve to isto. I antikomunizam drži UDBA i komunizam drži UDBA. Današnje lažno četništvo, lažne heroje, lažne crvene vojvode i tako dalje i tako dalje. I sve su to produkti Šešelja. Milica, Boško, Miloš Jovanović, mi. To je sve Šešelj u prahu. Kao šećer u prahu je Šešelj u prahu. I jednostavno na taj način oni deluju. Radikalski narativ, podignem ruku, pa Nestorović kaže mi ćemo da tužimo NATO pakt. Ok, ajmo tužimo NATO pakt. Koje su posledice toga? Hoćemo li mi dobiti tu odštetu, hoćemo dobiti novac? Da, hoćemo kad Rusi izađu, ne znam, u Lisabon ili u Estoril, kad odu na Atlantiku. To su neke zaludne priče, potpuno zaludne priče, koje služe za najniži sloj plebsa. Dakle, za one ljude koji se ništa ne razumiju, ni u diplomatiju, ni ovo, nego misle jednostavno da su pametniji od onih prosječnih koji znaju, koji misle da je sve divno i da predsjednik radi za njih. Oni su se pomerili u jedan sloj opozicije, vidjeli su da to nije prava opozicija, Đilas i ostali, pomerili su onda, dobro, možda su Boško i Milica, nisu ni oni, i ovo je poslednji spas, poslednja nada. Izvinite, a ova, da kažemo, garnitura koja priča, bolje da nas Kinezi pljačkaju nego da ovi sa zapade, to bože, oni nas nisu bombardovali, ako nas nisu bombardovali, mogu i da nas pljačkaju. Tako je. Koja je to logika? To je uvek argument njihovih botova. To vređa svaku elementarnu i zdravu logiku. Ja kad napišem nešto oko, ili govorim nešto oko Rusije, što je negativno bilo u istoriji, da li će to biti, ne znam, loša ekonomija, loše vođenje vojske, nekakav potez koji je bio potez izdaje prema nama, i oni mi kažu ti mrziš Ruse. Dobro, ajmo ovako, neka je to istina, neka mrzim Ruse. Neka sve to što kažete istina. I nek sam plaćen. Ali da li to, iako je jeste, iako nije istina, da li to menja istoriju? Je se to desilo ili nije? Znači, daj mi argument protiv toga. Možda ih ja i mrzim, naravno da ne, ali možda ih i mrzim, ali to ne menja činjenice. Razumete? Ili onda neko kaže ti si ljubomoran na njih, na mi glasi narod. Ljubomoran, ti si sujetan, ti si... Ali na što da budem ljubomoran? Na ljude... Pa da, možda na to, što isto tako lepi i mladi kao oni. Kao Dragan Stanović. Što isto tako lepi i mladi kao oni. Pa pogledajmo situaciju, to su ljudi koji su preletili svaku moguću stranku, znači ne vidim nijedan razlog da budem ljubomoran na njih. Branko Pavlović je rekao da preko 120.000 vojnika ukrajinskih samelje ruska armija za 3 nedelje. Da li je to realno? To je rekao isto na KTV televiziji, bio je i on, mislim, 2023. godine. Govorili su da će NATO pak da bude uništen do marta mjeseca ove godine. Evo, djevojka je pred padom. Ajde, priznamo nešto. Pa dobro, 18% sada drže Rusi. Nije baš pred padom. Dobro. A posle 2 godine to je dobar rezultat. Odlično. Znaš, onda kaže, ruje kad im uđu u Norvešku, znaš, pa možda uđu kao izbeglice. Tako će možda ući, s obzirom koliko ih beži kad je mobilizacija i to. To je taj patriotizam o kome govore. Znate, nekada, pre 7-godišnjeg rata, Fridrih Veliki je imao svoje trupe tako postavljene da razdvaja vojsku i društvo. Zato što je društvo, znači ti farmeri, ti radnici bili su potrebni, i onda je gledao da razdvaja vojsku i... koristio je plaćenike, zarobljenike i druge. Tek s pojavom Francuske revolucije i Žordanovog zakona i kasnije Napoleonovih ratova, oni su uspeli da izvojevaju to da imate nacionalnu svest i da se taj neko bori za neki ideal viši od sebe. A pogledajmo današnju Rusiju. Za nju ratuju kriminalci, svi su, evo onaj, kako se zvao, Surovikin, je li tako, on isto bio u zatvoru. Pazi, tako je, svi su bili po zatvorima. Svi su neki, i onda mi govorimo da ovo su nacisti, a ovi su vamo divni oslobodioci, možda ima i silovatelja, možda ima ko zna čega, sve ima tu. Tako da stvari su vrlo sklone da se polarizuju na ovu i onu stranu, ali ljudi naravno zato što je NATO učinio velika zlodela ovde i Zapad jednostavno skolonizovao na ekonomski način, pa i na vojni način, jer je tako deo Srbije, Kosova i Metohija ima američku bazu tu, ljudi odmah kažu ovo je crno, to je sve zlo, a ovo vamo je belo. I onda ti koji predstavljaju to belo su zapravo nekakva prava opozicija. Nisu. Dakle, sve što su uradili i sad kvazi zamrznuti sukob grupe Mi sa Vučićem, to samo daje Vučiću vreme. Kao što su mu davali i Preletačević i ovi i mnogi pre toga. Na taj isti način, šta se dešava? Imamo situaciju da je Miloš Jovanović još bio neka kvazi desnica i moje lično mišljenje je da je on dobio poziv od UDBE da se u poslednjem momentu premesti na levu stranu, u Srbija protiv nasilja, i da na celoj desnici, kada Boško i ostali padnu, a lično mi je jedna osoba iz vrha Dveri to potvrdila baš juče, kako su oni dobili već dojavu da će njima u narednih 10 dana opasti skroz rating i da su izborili bili 10 dana kasnije, 27. ne bi imali ni 2%, još bi bili niže. Jer je krenula ta kampanja protiv njih i Vučić je na taj način njih očistio. Sigurno su Milica, ne znam, za Boška ne znam, možda je on pušten iz voda, ali svejedno, on je bio saradnik njegov. Milica je to sigurno znala od početka. Njen Muž je dolazio, ali tako, za koga govore da je sklon narkomaniji i svega. Pazite, dok god svi žive na Dedinju i tako lepo žive, ja ne mislim da je iko pušten iz vodu, da se ne laže. Da, da, pušten iz vodu u tom smislu, dobit će oni neku svoju funkciju ili šta već, pa evo. Pa još, to ni pušten vodu, to znači dobio kartu za izlaz iz pakla. Juče sam bio jednom, evo da poglažem gledalacima, mogu da vam se zakunem u rođenu sestru. Juče sam bio u jednom studiju i ispred mene su bili jedan, ali shvatit će ljudi o čemu se radi, jedan funkcioner Dveri i jedan, tako da kažemo, funkcioner poznat je, mlađi ovako je da kažemo, da u politici nije tako od skoro, bio u SPO-u i tako dalje, iz Priboja. Jedan isto političar koji je sada uz ovu koaliciju Srbija protiv nasilja. Znači, pazite, ovo je desni spektar, ovo je levi spektar. I ovaj ovome kaže, znaš, izlači Milica da pređe predamnom, pred voditeljem, pred kamerama, da dobije kao zaposlenje u Ministarstvu za dijasporu. Kaže, je, stvarno. Znači, sve dogovor, sve udbaško pozorište. Oni tako ladno pričaju predamnom. Nije to nikakvo skrivanje ili bilo šta. Jer to je u stvari obest. Znači, ko nam šta može. Ali se čini možda se priprema neka nova garnitura. Moje takvo iskustvo pokazalo isti osjećaj koji sam imao za Pavića i Pavlovića pre 2 godine. Sad vidim za neke druge ljude kako podršku u komentarima koju dobijaju. Sve se nekako preslikava i već mi se čini da UDBA uvek ima, ako ne, 2 garniture već spremne, uvek bar jednu posle ove koja je na sceni da dođe. Da li možemo u tom svetlu posmatrati neke stvari? Projekti se izbacuju na svakih 5 meseci. 5-6 meseci. Par meseci prođe, eto ga novi projekat. Znači, ja sam ove ljude iz Mi glas iz naroda kritikovao pre nego što se stvorili Mi glas iz naroda. Govorio sam da pričaju gluposti potpune. Moramo da vidimo, izvinite što prekidam, moramo da vidimo pre svega od čega svi ti ljudi žive ko ulaze u politiku. Kako možeš da 30 godina nemaš ništa od radnog staža i odjednom kažu, znaš, ti si... Pa dobro, ne, ovaj je bio savjetnik Biljane Plavšić, recimo Pavić, ne, možemo da kažemo da nisu imali radnog staža. Dobro, da, mislim, o bože. Nego vezano za ove neke nove, pa ja nisam ništa, stani čoveče, pa kako bre, čega živiš? Da, da, znam tačno o čemu pričam. Ajde da vidimo kako to sve postižete. Meni je to odmah sumnjivo. Ja odmah znam, evo vi radite na građevini, ili tako? Da, tako je. Pa, kako niko od njih nikad, ja verujem da ciglu jedno nije ponuo u životu. Verovatno. A kao to, bože, su narodni ljudi. Ja ne mogu sada da kažem za svakoga ko se pojavi da je 100% udbin čovek. Znači, stvari će neke pokazati, ali problem je u tome zašto mi da gledamo i da čekamo da li će neke stvari nešto pokazati, jer u tom čekanju prođe nam život. I kao, polako, meni kažu, nemoj toliko napadati mi, sve će se to vidjeti za godinu dana. I za godinu dana će doći neki novi heroji UDBE, pošto oni nisu junaci, to je komunistička reč, heroji, jel tako? Pa će biti, koja dolazi iz Sovjetskog saveza, inače, pa će doći novi heroji, pa novi, i eto, prošli su i Draškovići, i Šešelji, i svi oni, i gde smo mi danas? Znači, mi više nemamo vremena za sve to. Za nove izbore, nova zamlačivanja, nove rezultate, pa Đorđe Vukadinović će da nađe kako to tačno treba, koliko će ko imati posto. Znači, to su sve zaludne priče. On je isto hvalio, rekao da je Milica Zavetnica realna opozicija. Pa je li realna opozicija? Vidimo danas. Kada Vučić kaže, voleo bi da vidim nju u mojim redovima, ona se zahvaljuje, kaže da je za nju to priznanje i čast, ili tako dalje. Znači, zašto su ljudi, konkretno evo Dragan Petrović, koji je za mene govorio da sam udbaš, i Pavić isto koji je govorio za mene da sam udbaš, zašto je on podržao Milicu Zavetnicu, Micu Zanokticu, Micu Udbicu, kako god, koja se ispostavila da je sada šta. I onda ljudi kažu, ti si udbaš meni, koji nikad nisam bio ni u jednom pokretu, nikad nisam bio ni u jednoj stranci, nikad nisam bio na državnom budžetu, a nisu im sumnjevi ljudi poput recimo Dragana Petrović koji radi na institutu koji je odlikovao Tomislav Nikolić za dobar rad, koji su na državnim parama, on kaže prvi posao mi je bio državni, ceo život radi taj posao. Razumete? Hoću da kažem, evo Jovan Janjić iz grupe Mi glas iz naroda, isto državni posao, isto blizak Porfiriju, Sinodu, celoj toj crkvi. Danko Vasović je govorio za njega na Slavija Info da mu je on maltene pripremao likvidaciju, pokušaj ubistva u toj nekoj kafani, da je 2 nedelje nakon toga, čini mi se, imao atentat na njega pre x godina. Dakle, to su ljudi sa vrlo sumnjivim biografijama. Naravno, kažem, pogledajte samo biografije svih tih ljudi na alternativnoj sceni koji se paljuju, svih analitičara, pa nemoguće da je to tako. Kaže meni Pavić, ja sam pobegao od rata. Znači, čovječe, pobegao si od rata, otišao si, završio si Berklip. Ja znam ljude koji odu u minodopskim uslovima pa voze kamione ceo život da bi mogli da prežive u Americi. Ti si otišao i završio si Berklip. I bio savjetnik Ljiljane Plavšić. Pa na koji način to, na kojim to kanalima ide ljudi? Ajde, objasnite mi, rekao će doći u emisiji da nam to objasni kod mene i nije se naravno javio. I onda imate Lučića koji podržava Jovicu Stanišića, Miloševića i celu tu ekipu, Pavića koji je bio savjetnik Biljane Plavšić, onda ovog 5. oktobarca, bivša komunistu Pavlovića koji je bio u stranci Žarka Koraća, a sada pričamo drugu priču. Branko Pavlović nije hteo da skine masku, jel tako, u emisijama kada je bio K19, odlazio je na Srbin Info, dolazio ovdje, sve je bilo sa maskom. Ima ta misli, možda se nađe, smijali smo s ljudi u komentarima, cijelu emisiju je proveo sa maskom. I govorio da treba da se uzmu bolji pelci i tako dalje. Drugo, ljudi isto govore Nestorović, on je govorio da treba rusku da uzmemo, znamo već šta. Tako da, ljudi, malo pogledajte šta je ko govorio. Mi živimo nekim iluzijama, ne sjećamo se, zaboravljamo. Imate izjave, recimo, Nestorovića na Balkan Info, zadnji ili predzadnji intervju, gdje je s Aleksandrom Pavkovićem, koji je isto član grupe Mi glas iz naroda, gdje Nestorović sam kaže, ispostavilo se da su naše potpise prikupljali ljudi iz SNS-a, SPS-a, drugih stranaka i nekih službi. Pa znači, cela politička scena vam je prikupljala potpise. 4 minuta nakon toga on kaže da je to besmislica i smeje se tome. Znači, kažem ljudima, isto kao Vučić, Evropska unija, oni kažu super. Kažem BRICS, oni kažu super. Ovdje kažem prikupljali su potpise, oni kažu super, nisu prikupljali, super. I ljudi uzme oba ta mišljenja. Ja se ne bavim time. Znači, neću jedan intervju reći Kinezi i Rusi su naši jedini prijatelji koji će da nas spase, a ovi će zapad da nas satire. Ne. Moramo da biramo manje zlo. To je najpoznatija udboška mantra. A i uvek oni napišu, a jesu nas oni bombardovali. Pa čekajte, ajde ovako ja da pitam sada te koji postavljaju tako pitanje. Da imate nekoga ko želi da ubije vaše dete, ženu, vas, celu porodicu, vam spali kuću i vi znate da vam je on neprijatelj, i imate komšiju koji želi da spava s vašom ženom ili da radi šta god. Jer vam taj komšija prijatelj? Pa naravno da nije. On jeste manje zlo, ali je zlo. Šta znači manje zlo? Uopšte, kakav je to? Ja sam pomno provalo, ko to potura, odmah znam kog lonca to dolazi. Naravno. E, tu treba pogledati te ljude za koje si ti rekao možda nove garniture, ko skriva kinesku okupaciju, ekonomsku Srbije, ko skriva, a to rade i ovi, mi. I svi su pušteni na taj način, i Milica je puštena na taj način. Evo, čuo sam pre neki dan da ih je Parezarović sve okupio, to ako jedan insajderski info, da je on celu tu opoziciju, pogotovo Mi glas iz naroda i sve te intelektualce, tobože velike zapadničke provenijencije, da ih je on sve okupio i dodelio im uloge. Neki su tu priču odbili, to sam isto čuo. Tako da, eto... Pa dobro, možda su bili na drugom linku. Na drugom linku ili su predviđeni za rezervnu varijantu ili za nek treći ešalon. Ima ih. Nisu sve oni resursi iskoristili s ovom pričom. To je sigurno. Ni blizu. Vučić uvek ima u rukavu barem 4-5. Znači, on je uvek par koraka ispred. Znači, on igra šah bolje od svih njih. Mi možemo govoriti o Vučić je glup, lud, ovakav. Ne, nije. On je samo zloban, ali je vrlo promišljen u tim stvarima. I sigurno ima ko zna koliko opcija koje može da iskoristi. Tako da ti novi ljudi koji su spavači, vidim sada neki su baš isto iz 90-ih aktivirali, pa su podržali isto bliski Miloševiću, pa su podržali Mi glas iz naroda. Još jedna digresija, botovi, šta ih je u komentarima? To su najiritantniji botovi. Pa ovi Dunđerovi botovi, ovi dostojni Srbije, jedno su se opet aktivirali. Ne znam šta oni više ljudi očekuju, ko njima još veruje. Pa pogledajte ovu priču. Da, kad kažu, jaj Marko, pusti, to sam, odmah znam da su to ovi botovski komentari, pusti Marko gosta da priče, mi hoćemo gosta da slušamo, rećemo tebe. Znači, pusti Udbu da radi svoj posao, oni meni to sugerišu. Ne žele da prekineš, da im užiš smeško. Naravno, došao je Udbaš, pusti ga da zaradi svoj posao, nemoj da ga ometaš, pusti ga da radi svoj posao. I oni meni stalno to sugerišu, mi je to postalo zanimljivo, ja ih sve više onako bockam, ne budu počeli... Samo napred. Ne budu počeli, mi izbegavaju svi redom, ali doći je do toga, nije ni bitno. I ova priča, da, kad se pojavi, zašto ne koristite azbuku? Zašto ne pišete azbuku? Pa kako može na YouTube-u, algoritam ne funkcioniše ako se koristi azbuka, može da imaš 1000 pregleda. Ne, ali... I to su sve jako podmetačine, samo da ti traže neku... Tako je, gde ti je krst oko vrata, zašto ne koristiš azbuku, gde ti je, tako je. Jer to je, ali to je ono zašto mnogi, nažalost, prost deo plebsa vezuje srpstvo. idem na navijačke utakmice, lomim kante za smeće po ulici, ali urličem carstvo Dušanovo. Iako bi u tom carstvu Dušanovom ostao bez ruku i šaka i sečenih zbog tog vandalizma, ali to je ono što je postao simbol srpstva. I to je Šešelj. To je sve Šešelj. Dakle, on je najbolji projekat UDBA. Ja to tvrdim 100% kada je desnica u pitanju. I samim tim Vučić stvara nove desničare. Levica je već tu, dakle, kao da ih ne ponavljam 500 puta, Srbija protiv nasilja, svi koji su tu su levica, kontrolisana i to je to. Parandilović, Grbović, Veselinović, cela ta ekipa. Marinika, Đilas, Aleksić, nije ni bitno. S druge strane, desnica isto ne postoji. Desnica je, cela njegov projekat, u stvari sad na desnici samo postoje Mi glas iz naroda. Miloš Jovanović je prišao ovim, ali tako, Srbija protiv nasilja na izvestan način. I on se hvalio da su klasići njegovi, Sandra Božić i slični, od Vučevića dobio sablju, hvalio je Vulina da je on najbolji za bio. Evo, ruska služba je također Vulinu dala orden i ja sam to prokomentarisao. Neko je rekao, bio je Milan Vilić, on je izjavio da, kaže, jel vi mislite slučajno su to Rusi? Znaš, ne, uvek je ruski plan, ruska taktika, oni su genijalci, oni imaju razlog zašto to rade. Pa imaju razlog zašto to rade. Jo, to jeste plan. A da li je ruski plan? A bojim se da nije ruski plan. Bojim se da je plan nekoga ko upravlja tim Rusima, isto onako kako upravlja i Amerikancima, kako upravlja Fedom, isto onako kako upravlja vojno-industrijskim kompleksima, isto onako kako upravlja Kinom. Ja gotivim Vilića jako, ali on je sistemski čovjek jednostavno. Čovjek koji će braniti sistem. Tako da... Moje iskreno mišljenje, eto, za Vilića da se ne naljuti, naravno mogu da uvijek idem s njim u debatu, u duel. Koliko znam, on je nešto loše pričao o meni, u smislu da nisam nekakav dobar analitičar, jer su dolazili neki njegovi pratioci pa su pisali, Milan Vilić me uputio na ovog, po znacima navoda, stručnjaka i slično. Ne mislim da je Milan Vilić zlonameran čovjek, ali mislim da je korisni idiot. Dakle, da ga na izvestan način koriste pojedinci, da ga zovu tako u emisiju aktuelnosti i slično, a zapravo on je, na primjer, rekao sada kad su ga pitali to za Avdijevku, zašto ne uđe, on je rekao oni će ići do Lisabona, to je sigurno. Tim rečima. Dakle, to je intervju sa Aleksandrom Pavkovićem. Mislim, ja pamtim sve gdje je ko bio na intervjuima. Vilić je jako dobar čovjek i ovako jako topao čovjek, ali je sistemski čovjek koji uvijek da brani sistem. Kogod da bude teo tog sistema, on će ga braniti. Jednostavno je takav. Ja verujem da je on sebe ubedio da je on protiv tog sistema, a u stvari on brani samo jedan ogranak sistema koji služi, dakle čitava opozicija, najjače oružje Vučića, ili ti si rekao bedem, je li tako? I sada šta je po meni neki sljedeći plan UDBA i Vučića i ostalih? Ovako, znači sada imamo raščićenu scenu. U prošlim izborima, zbog svega onog što se dešavalo, ruske agresije na Ukrajinu, odnosno napada, rata, specijalne vojne operacije, zovemo je kako hoćemo, onoga što se desilo tamo, njemu je bila potrebna na ovim proteklim izborima i dalje jaka desnica. Sada kada to već prolazi, on mora da povuče poteze ka zapadu i sada je ostavio jaku levicu i sebe, levicu koja će ga podržati. Ta levica će ponovo voditi ljude. To što su ljudi razočarani, što su ih vodili ogromne količine ljudi, ogromno broj ljudi, za one proteste posle Ribnikara i toga, što su razočarani, nema veze. Ljudi su zaboravili već to. Zaboravili su i ove sada proteste. Sve će zaboraviti. Sve ovo uzaludno što pričamo na izvestan način, jer imaju idiote koji ih vode. A onda, moje lično mišljenje je da će oni da pocepaju te proteste. Dakle, Rio Tinto, dolazak njega je biološki nestanak Srbije. I to ima isto veze s Kinom, između ostalog, ne samo sa Britanijom i tako dalje, jer te kompanije Linglong i Rio Tinto su vrlo uvezane na mnoge načine kad govorimo o kapitalu. No, ono što je bitno, nije bitno da li su Englezi, Kinezi, Rusi i oni su neprijatelji naši. I oni će izvesti i nestanak Srbije uništavanjem tih reka, bit će mu rudarska kolonija i sve to. Šta će se desiti? Vučić je sada rekao da je to bila greška što smo ih odveli, da će sad oni da tuže Srbiju i slično. Postoje dve opcije. Opcija da se Rio Tinto ne vrati, nego zaista da tuži Srbiju. I druga opcija, s obzirom da su ostavili tu mašine na svim tim mestima za iskopavanje, za pumpanje tog sumpora i svega, da se Rio Tinto vrati i naravno šta će se desiti? Nepopularan potez, idemo opozicija. Oni će da vode proteste. Jedan deo protesta će voditi Srbija protiv nasilja, a drugi deo protesta, moje neko lično mišljenje, će preuzeti Milošković, Mi glas iz naroda i cela ta ekipa novih desničara. Jer Milošković, u stvari, na način na koji on odigrao stvari sa Milicom i Boškom, kad je on rekao onim se svima majki udbaških izašao odatle kad je bilo ono nacionalno okupljanje, pa nisu mogli da se okupe, jedni krive Miloša Jovanovića, jedni krive muža Milice Đurđević-Stamenkovski, a Ković je izašao i svima se udbaških, oni su pali ispod cenzusa i on je navodno tu neokaljan. I sada odjednom imamo emisije o Rio Tintu, on ide sa ovima Mi glas iz naroda, tako ja mislim da će oni prići na izvestan način. Postoje tu ljudi poput Igora Ivanovića koji naravno idu na Sputnik i te emisije da ne možete da kritikujete Vučića, gurate rusofiliju sve vreme, kaže Rusija je jedina sila koja će sve da spase, jel tako? I on je, kao po dežurstvu, a ja ne vjerujem da je kao, ide na 7-8 kanala za manje od mjesec dana i brani Mi glas iz naroda i govori da je svi koji kritikuju Mi glas iz naroda, ti, ja, bilo ko, da su oni sujetni, da su ljubomorni i to je to. Ljubomoran sam što nisam teo da budem poslanik njihov. I vezano za tu, taj antiglobalizam, po meni nijedan pravi antiglobalista ne može da bude fan Putina. Jedan pravi antiglobalista ne može da... Putina koji uvodi digitalne rublje, Putina koji šalje ljudi u smrt isto kao Zelenski. Jedan pravi istinski antiglobalista ne može biti fan Putina i tu završam priču na tu temu. Evo, izvolite. Naravno, mislim, pogledajte te oligarhe. Dakle, reč oligarh inače potiče iz države Platonove, ali tako? I to su ljudi, ne samo kaže tajkuni, to su ljudi koji imaju uticaj na državu. Ljudi, oni su, neki od tih koji u nas u 90. godina imali 50% zvanično, ali nezvanično možda 100%. U tom momentu svih proizvodnih dobara u Rusiji su oni držali. To je u Financial Times izašlo 96. Čak jedan od njih je dao, Boris mislim da se zvao, dao je intervju, rekao to javno. Znači ništa se ne krije. Jel Putin krije da uvodi digitalnu rublju? Ne krije. Jel tamo bilo isto zatvaranje i svega onoga, pa je govorio 5 godina zatvara za oni koji neću? Bilo je, znači sve je isto. Ne znam o čemu ljudi pričaju uopšte. Znači živimo nekim iluzijama, slušamo o vanzemaljcima kako su nam silovali babe, kako... Pa ljudi s plavim očima, ne znam, su vanzemaljskog porekla, pa jedan dan pričamo da je Tesla sa brodom, ne znam, američku vojsku u budućnost. Ja sam rekao, zašto dr. Nestorović nije otišao u budućnost da vidi čisto rezultate izbora, ili možda video, pa je zato stavio listu Mi glas iz naroda, pa se vratio iz budućnosti i rekao mi ćemo preći cenzus. Dr. Nestoroviće, da li očekujete da će on biti opet recikliram po treći put kad se padne ova priča sa Mi, da li on toliko bitan igrač da će ga opet izvući i okrenuti, eto kako su svi njega zeznuli, i Pavić, i Pavlović, i Ljepović su njega okrenuli leđa, da će ga opet izvući iz te šarade i pripremiti za neku novu buduću potencijalnu. Šta mislite o tom? Ovako, to je vrlo zanimljivo pitanje koje mi još niko nije postavio i nikad nisam pričao o njemu. Ali baš bih mogao da se osvrnem na to jer nekako čini mi se da sam već uvideo te njihove šablone. Problem je što ljudima moramo da objašnjamo za svakog od njih biografije, ko su, šta su. Pogledajte samo šablone i sa šablonima ćete shvatiti svi sljedeći koji dolaze ko su. Ja sam shvatio jedan šablon vezan za sve njih, kao što sam shvatio da će Aleksić preći sa Đilasom još pre bilo kakvih koškanja u toj stranci. Isto tako sam, i o tome sam javno govorio, video šablone koji oni guraju Mi glas iz naroda za Jerkovića. Oni nisu nikad pomenuli njegovo ime. Ali su pre samih, znači kad su se završili izbori i sve to, nisu ga pomenjali u smislu da će izdati. Ali i Stanojević, i Nestorović, i Pavlović, i Ljepojević su uvek napomenjali, iako ih voditelj to ne pita, bilo gdje da su gostovali, sad ako neko izda, nije Pokret izdao. Ali to ponavljaju religiozno. Znači kao da su im rekli da li Parezanović, da li neki tamo, da im je rekao slušajte, samo ponavljajte to, to je bitno da kažete u intervjuima. I gdje god su se pojavljali, sad ako neko izda nije do nas, čekaj, kako nije do vas? Onda imate Jovana Janjića koji dolazi na KTV televiziju kod Danila. Znači sve ovo što govorim možete se provjeriti, zato i govorim gdje je ko došao, kod koga, ništa ne izmišljam, ljudi pogledajte te emisije. I kaže, svi smo mi znali ko je Jerković i kakav je on. Ako ste znali, ako je Branko Pavlović predlagao tog Jerkovića, iz kog razloga ste onda njega stavili da bude gradonačelnik, kandidat za gradonačelnika? Ako znate ko je, ako je čovjek bio deo SNS-a, bio deo Bunjevaca, koji su bliski Radetu Basti, ako je bio blizak G17, svim tim stvarima, zašto ga stavili? Pa zašto ste vi isti takvi? Vi ste bili bliski komunizmu, SPO, Dinkiću, Đilasu, ovome svima. Danas su vam ovi nekakvi Majdanovci. Prvo priča o Majdanovci sad pokazala kao laž. Zašto ljudi... Još te nisu upirali ko će bude s njima. Ne, naravno, ja govorim onako kako su predstavili oni narodu. A da, to... Ta priča da su se oni skupili negdje uz rakijicu... Zvaniča priča je smekotresna. Pazi, zvaniča priča je isto tako bolesna. Oni sami sebe otkrivaju, ali ljudi ne razmišljaju, opet kažem, to je problem. Oni su rekli da su oni otišli na posao kod doktora Nestorovića i da su uz rakijicu se dogovorili to. Znači, pazi, on je lekar, pije na poslu. Vidite što čemu se radi. Znači, dolazi tamo na RT Balkan, Dobro, ovo je Srbija. Da ne preterujem. Pa mislim, ako nam je to standardno... Šalim se malo. Druga stvar. Ali doktori vole da na poslu da malo potegnu to. Vazda bilo. Vole doktori svašta na poslu. Pogotovo u noćnoj smeni. No, uglavnom, to nije moje šta oni rade sa sestrama i tako dalje. Ono što mene više interesuje i zanima, zašto niko nije odreagovao na nešto što se desilo? Imali ste nekakav lažni profil Siniše Ljepovića, ali tako, na Facebooku, koji je imao 7-8 lajkova, znači potpuno marginalan, koji su oni neprekidno gurali. A njegov stranu profil? Ne. Pa, sad, to je pitanje. Ja verujem, nemam dokaz za to, verujem da je to njihov profil koji su oni napravili, a kažem, profil je marginalan, da je to bilo nešto, ima 7-8 hiljada lajkova, pa da neko kaže, jao, vidi što objavljuje. Nego taj profil govori da je Dragan Stanojević lično povezan sa Aleksandrom Vučićem i da je Ljepojević jednostavno nasamaren i tako dalje, a onda oni kažu, evo imamo kampanju protiv nas, neko pravi protiv nas profile, to dokazuje da smo mi prave patriote. A pazite, da je neko hteo da napravi i da je to zaista služba radila, pa uzeli bi, platili bi gomilu keša nekom kanalu, kao recimo tvom, ne kažem da jesu, iako si ti radio to, ali kažem i da to rade, a ne neki profil koji ima 7-8 lajkova i koji niko ne vidi. I taj profil je dobijao kasnije lajkove i preglede zato što su oni to objavili na svojoj Telegram stranici pa su pominjali to i slično. I onda Siniša Ljepović odlazi na Balkan Info kod Aleksandra Pavkovića i Pavković mu, eto, slučajno postavlja to pitanje. Pavković je ok lik skroz. Ovako je dobar dečko. Pavković mu postavlja pitanje vezano za taj profil. Da vidi se da je dogovor. I Ljepović onda kaže, mi imamo ljude koji mogu da provere čiji je taj profil i shvatili smo ko stoji iza njega. Pazite, vi da to proverite, pa vama treba ili policija ili služba. Znači on je samim tim priznao da su oni povezani s njima. To je krivično delo, to je breach of privacy, dakle narušavanje privatnosti. Znači, priznaju da je uradio krivično delo. Kao što je doktor Nestorović govorio, nudili su nam ovoliko novca, tada i tada, ovde i onde, neki ljudi. Znači, ti prikrivaš korupciju, to je krivično delo. Oni priznaju da su izvršili krivično delo. Evo, sad se desilo ovo u Skupštini, pošto njima je jedini problem Srbija protiv nasilja, Vučićem nikad nije problem. Nestorović rekao da je to ciganija, pa ga sada tuže, odnosno traži izvinjenje romska udruženja i sl. Znači, oni prave cirkus potpuno. On je došao u trenerci nekoj u Skupštinu. Da, imaju slike toga svega. Ali to je to, mi glas iz naroda. Govorim, mislim, naš, ovoga i tako dalje. Nemam kulturu ponašanja i pričanja. Odlazim sa novinarkama. Znači, ti novinari, novinarke kod voditelji, on s njima priča kao najboljim prijateljima, to su režimski novinari. Pa kaže, i ti si iz Republike Srpske kao ja sam se baš naljutio, naš, ovoga, što su oni, mislim, jel tako, iz Republike Srpske naš doveli, jel tako, ovoga, to su njegove, jel tako, poštapalice, doveli glasače. Moja lična teorija, imam i neke izvore koje sam kontaktirao vezane za to, opet kažem, ne mogu da priložim dokaze, ali to zasnujemo kao moje mišljenje, je da ti glasači iz Republike Srpske uopšte nisu došli da glasaju za Vučića, nego za Nestorovića. Zašto Vučiću tih 20.000 ljudi ništa neće promeniti, a Nestoroviću je to desetina njegovog biračkog tela i naravno da će promeniti. I zato treba pitati te ljude zašto je to tako. A nije to samo slučaj ovde, nego to je deal između Dodika i Vučića, gde i Vučić Dodiku na izbore šalje ljude odavde. Znači, to ljudi ne znaju. A onda imate mi glas iz naroda koji odlaze kod Dodika, odlaze na Dan Republike Srpske, Nestorović sedi pored Vulina, ali tako. Znači, sve se uklapa u tu priču. Pavić je bio vezan za Republiku Srpsku, imamo Bogdanu Koljević-Grifit koja je također tu, dakle ćerku Nikole Koljevića. Sve je vezano za Biljanu Plavšić, Republiku Srpsku, Miloševića, Dodika i oni kažu da se znaju godinama. Ivica Dačić je rekao u emisiji Aktuelnosti da Sinišu Ljepojevića poznaje preko 30 godina i da su oni u stalnom kontaktu i da pričaju o savjetima i da Siniša Ljepojević živi u centru Novog svjetskog poretka, pa odatle Dačiću govori informacije. Ovo sad moje pitanje za Sinišu Ljepojevića. Da li je Siniša Ljepojević se obratio Dačiću 2013. kad je ovaj potpisao Briselski sporazum? Da nije to možda bio savjet Siniše Ljepojevića? Mislim, ako ćemo već o tome da pričamo, da su oni sve vreme u kontaktu. To su ljudi koji su sve vreme vezani za režim. Ne znam, oni to priznaju, oni čak sebe to ne kriju. Pa je bila jedna objava isto za Vučića, Botovska, koju su oni izbrisali, ali sam ja screenshotovo objavio na mom profilu i oni su je posle toga izbrisali kad su imali negde 13.000 tih pratilaca na Telegramu. Znači, mnogo se otkrivaju, postaje jasno. I sad, da li se oni otkrivaju zbog svoje nespretnosti ili je to po zadatku, jer moraju da rade ono što im je navedeno, to je pitanje. Evo, sam jedna digresija, da njima zapravo nije ni bitan taj projekat kao projekat. On je napravljen da u startu propadne, da bude istrošen. Njima je bitan taj vremenski interval, da on prolazi. Kao i sve. Kao i sve. I damo da vreme prolazi. Kao i zavetnici. I pogledajte njihove botovske komentare kako su, po meni, provaljeni na taj način na koji oni guraju. Nemojte, sačekajte, ajde im damo vreme, pa ako se ne pokažu njih ćemo da menjamo, napravit će se neka nova opozicija. Već govore šta će da bude. Tako je. Znači oni već kažu, ali ajde da im damo vreme. Znači da prođe 3, 4, 5, 6 meseci, da ovaj izdenik može sprovede sve što je naumio, pa ćemo kad se ovi ofiraju, ajde izvući tu neke Nestora, prekomponovati na neku drugu garnituru. To ti nisam odgovorio, da. Za Nestora, upravo to, on je čak rekao u tom jednom od zadnjih. Isto tako kao što ti botovi rade. Dajte im vremena. Isto su oni govorili da će neko da izda. Jasno je bilo da će Jerković biti. Ali oni su nagoveštavali to. Znači oni pripremaju psihološki ljude na to. I onda je naravno Jerković takozvano izdao. Nije ništa izdao. Oni su u dogovoru sve vreme. Postoji onaj snimak kad su oni predavali lista za Beograd. Oni se svađaju onda. I onda oni kažu ovo je dokaz da je Jerković izdajnik. Ali zašto su mjeseci i po dana svi oni ćutali o tome? Ljudi, to je bio 17. decembar, mi sad u februaru. Zašto su oni mjesec i po dana ćutali o tome? I Borislav Antonijević, i Ljepojević, i Pavić, i Pavlović, i Nestorović, svi. Drugo, to je 5 ljudi, jer nije ih bilo 7, pošto Jovan Janjić imao saobraćajnu nesreću, Ljepojević je bio u Londonu, je li tako, u centru zla, zauzet. I oni, navodno, mi smo vodili kampanju 5 ljudi za mjesec dana. A da niste možda vodili kampanju 2 godine na Pinku i na Happy-u i na Informeru, na Kuriru, oni danas gostuju na Informeru, nikad ništa ne kažu protiv Vučića, gostuju na Kuriru, na TV-una, svuda i govore da su najzabranjenija stranka. Oni gostuju čak i na Novi S. Jerković je bio na Novi S dok je bio deo Mi glas iz naroda, dok je bilo, znači nakon izbora odmah, u tom periodu oni su oko izbora. Oni gostuju i tamo, na takozvanim Hillovim kanalima i slično. Znači oni ne biraju, dobrodošli su svuda. I zanimljiva stvar, ako ste gledali emisiju sa Nemanjom Šarovićem, recimo na Bez straha, njegova emisija na KTV-u, nije bitno, on je dovodio sve, dovodio Radulovića, ove one. Jedini koji su odbijali da dođu su Boško, Milica i Nestorović. Jasno je da su ovi pokriti pod direktnom kontrolom Vučića, što je već nagoveštavalo da je ovaj treći, Nestorovićev pokrit. Niko nije hteo da dođe. Zanimljivo je kako je pitao svakog iz opozicije. Da li postoji lažna opozicija? Oni kažu da, postoji, naravno, postoji, to su Vučićevi projekti. Kaže, možete mi navedete jednog. Niko, ni liberali, ni desni, levi, centri, ovi, oni, niko nije hteo da oda bilo koga. Što znači da su oni svi deo istog sistema. Ja sam dao ovaj primjer gdje pred mojim očima i ušima dvojica govore, evo Milica će biti prebačena tu, ovaj... Mislim, to se tako radi. Imate onaj snimak, sjećate se... Šešelj je Čanak, kad se sreću kod onog lifta, pa se kao posmaku, desi ovo, ono, davno je bilo, pred 10 godina. Mislim, oni su svi najbolji prijatelji u toj menzi skupštinskoj, najbolji prijatelji na ulicu idu, možda niste after partije. Po stomacima ćete ih poznati. Da, upravo to. A ne, upravo tako. Možda šmrču na istim rave žurkama, možda imaju iste žene, možda ih dele, o tome se isto pričalo. Znači, ljudi, to je sve udbaško pozorište. Mene ne bi čudilo da pre nego što se uključe kamere u toj skupštini, oni kažu, idemo, 3, 2, 3, 2, i dirigent. Znači, cela priča je potpuno, znači, imate ovaj sad situaciju. Evo vam čist dokaz da je sve prestalo. Sad, bila je prva sednica pre 2 dana, 6. februara, skupštine, i naravno izašli su ovi Majdanovci, kako su ih zvali, je li tako? Od Majdana ništa. Evo, zašto oni ne snosi odgovornost za to što su lagali o Majdanu mjesec i po dana, ali su kupili mjesec i po dana za Vučića, je li tako? I više od toga, u stvari, kampanju i to. Jedno 3 mjeseca skupila tom pričom. Sad će da kupuju pričom o Rio Tintu, pa će da kupuju pričom o Kosovu, pa će da kupuju pričom, kao što su kupovali pričom o Republici Srpskoj. Nije ni bitno. I ovi iz liberala su izašli i rekli, takozvanih liberala, su rekli izdaja, Vučić izdanik s plakati iznali. Nakon toga, 15 sekundi nakon toga, SNS-ovci gore stavljaju svoj neki natpis ogroman, znači to je, ne znam, 15-20 metara, ovako, i piše Dosmanlije ili Dosovci, dosta ste pljačkali Srbiju. Znači, čekajte, kako su ovi već gore imali to kao odgovor na ovo, ako se već nisu dogovorili između sebe? Znači, to su toliko očigledne stvari. I moje lično mišljenje, da je to jedan psihološki test nad Srbima, da se više ne radi na tome da oni kriju nešto, nego namjerno ti pokažu sve i na taj način indoktriniraju i zaglupljuju narod. Da neke najočiglednije stvari, znači puštanje njih na sve te frekvencije, takve vrste dogovora, banalne, mizerne, morbidne, bizarne stvari, se promovišu i da ljudi onda, znaš, raspravljaju se, možda je ovo, možda je ono, a možda je šira slika od svega toga. Hello? Možda nije ni levo, ni desno, ni crno, ni bijelo, razumeš? Tako da je... To je čitava priča je ujdurma. Znači, svi su iskontrolisani. Da li će biti mi, da li će biti Boško, da li će biti Milica. I onda je potpuno suludo pričati, a možda neće biti izbori 2028. ili 2027. nego će biti ranije. A koja je razlika? Doći će njihovi ljudi ponovo. Što znači da na institucionalni način, kroz izbore i slične gluposti, ne može da se dela u ovakvoj zemlji. Ja zaista ne vidim poentu toga. Kakva je poenta imati ići na dogovorene izbore? Neustavne, nelegalne. Pazite, niko od njih to ne pominje. Branko Pavlović, Siniša Ljepović, to da su izbori bili takvi. Svi smo prihvatili mandate, super nam je, sad smo poslanici. Kada je bilo predavanje Javelina, odnosno odobrenje prodaje Javelina Kosovu od strane Amerikanaca, kada je bilo to da hrvatske cevi stižu tamo, pa turski oni kamioni sa oružjem, pa je bilo ukidanje dinara, pa tablice. Znate čime smo se bavili, ovi Mi glas iz naroda? Republikom Srpskom, danom Republike Srpske, pa izlazi onaj Pepo Politika, onaj Peca Popović, kako se zove onaj Popović isto, mislim, nije ni... Ma ne Beba Popović, ne. Nebitna neka SPS filijala, potpuno nebitno, i kaže nikada pokorena i večno i mrska, srećan ti rođendan Republiko Srpska, idemo. I sad u tom momentu... Pa dobro, Dodik je isto član te mafijaške kamarile koji ovaj... Dodik je udba sve vreme, pogledajte, vreme Miloševića, za vreme Tadića, Koštunice... Majde što je udba nego što je član te mafijaške kamarile Vučićeve. To je još gore. To je udba na nekom većem levelu. Pa dobro, i tu je još jedna služba umešana. Da, služba u službi. Da, ima još jedna strana služba vrlo umešana. Da. Nije ni CIA, nije ni MI6, nije ni ona, nego je jedna bliskoistočna služba nevezana za muslimanske zemlje. Da, ali podržavaju Rusi uvijek tu službu. Ne, naravno. Što je uvijek simptomatično, te Rusi uvijek podržavaju tu službu. A ljudi veruju da to nije tako. Nije, naravno da nije. Imate 2006. godine rat Hezbollah i ta država, Vladimir Putin je osudio Hezbollah, osudio sve njih, stao na njihovu stranu. Ljudi, to je Putin, nije Jeljcin. Ili priče koje isto botovi puštaju. Sjetite se pre godinu dana priče. Jeljcin je povukao vojsku s Kosova. Kakav Jeljcin, ljudi. On nije bio na vlasti 4 godine pre toga. 3-4 godine pre toga on je sišao s vlasti. Što je Putin uradio. Ali neko namjerno to sve pušta. Pa ne znam, ukrajinska služba zove naše škole da su postavili tu bombe i tako. Ne, to radi naša služba. To su sve gluposti, imaginarijumi njihovi, milion priča da zbune narod, da ga razjedine, a gde god postoji podela, tu je pobednik Vučić. Baš tako, i gospodin Sjekloć je to lepo jednom elaborirao i posljednjom govom prilikom kaže, ja sećam tog perioda, ja sam tad bio mlad, da se kult Vladimira Putina više pothranjivao i brže se primio u Srbiji nego u Rusiji. Tako je. Jedina osoba koja može na izborima da pobedi Vučića je Putin. Da li je to realno, koja je to propaganda i koja je ta boljševička agentura koja gura ovdje celu tu priču? Tako je. Boljševici, bolesnici, naravno. To je jedan NKVD-ovski sistem, potpuno si uspostavljen, kao što je uspostavljen kult Staljina u SSSR-u. Oni su skloni tome. Dakle, imali smo titoistički kult ovdje, staljinistički kult tamo, lenjinistički kult. Mislim, Lenjin nije ni bio tu dugo, ali tako, posle revolucije. Završio sa svojim životom, pa mu dan danas postoji preko 11.000 spomenika u Rusiji. Što kažem da Zapad, njihova hegemonija na ovim prostorima, ne moraju ošte da brinu pored te boljševičke agenture koji su njihov čuvar, njihovog poretka ovde. Pa ako je boljševike i finansirao da preuzmu Rusiju, pa isti taj Zapad. Pogledajte danas gde je Kolčakov, admiral koji je bio belogardejac. Bila je 2-3 puta pokušaj njegove rehabilitacije za vreme Putinovog režima, nijednom nije uspjelo. A gde je Lenjin? Na Crvenom trgu, u mauzoleju, balsamovan, sahranjen kao faraon. Svaki dan idu tamo i klanjaju mu se. Bila je inicijativa da se on skloni odatle. A znate ko je rekao da se ne skloni? Pa Vladimir Putin. Vladimir Putin koji je rekao da je najveća propast Drugog svjetskog rata, ne, naravno ja o holokaustu i tim stvarima imam drugačije mišljenja, ali mogu je da kaže to, mogu je da kaže, ne Drugog svjetskog rata, nego 20. veka, mogu je da kaže svetski rat, vino je rekao ne, nego raspad Sovjetskog saveza. Toliko velikom pravoslavcu koji je došao iz KGB-a i svemu ostalog. Sad, da li je to taj Putin, drugi, treći, četvrti, peti, 18. nije bitno, on je brand. Da li je Biden taj, da li je Putin ovaj, on je ono što se predstavlja narodu. I to je ono što živi u njihovoj imaginaciji. Da li znate nešto o ruskom anarhizmu? Ja u zadnje vreme dosta proučavam tu uopšte teoriju anarhizma, pošto mi se sviđa kao ideologija koja je onako svesno, namjerno zlopotrebljena, predstavljena kao neki haos, kao neki okultizam, kao nešto loše, što zapravo uopšte nije tako. To je najhumanija ideologija koja namjerno je oduzeta običnom čoveku, da bi elita mogla da se iživljava i da radi šta hoće. Pa taj ruski anarhizam, on je neku vrstu preteča tog boljševičkog, komunističkog sistema koji su oni zlopotrebili, oni su uzeli taj ruski anarhizam, da to nikad ne bi zaživelo, postavili su ove boljševike koji, ne, mi ću napraviti tobože socijalizam, koji i opet zapravo nikad nije zaživeo. A ruski anarhizam je bio baš to, borba protiv zapadnjačkog imperializma, jednako za sve slojeve društva, nikakva pokornost. Da, ali oni su to izlobotrebili. Lenin je stalno govorio o imperialističkim silama, onome. Da ne postoji ruski despotizam, ne postoji ruska oligarhija, da su svi na ravnopravnom nivou, da ne postoji vlast, da jednostavno... I da, i naravno i sve slovensko ujedinjenje. To je bilo onako naglašeno kao njihov deo i njihove ideologije, da sve slovensko ujedinjenje. Panslavizam, da. A Putin baš radi na tome da se Sloveni nikada ne ujedine. I onda mi je to tako bilo sumnjivo i taj ruski anarhizam, generalno što uopšte mislite o anarhizmu, da li je to moguće da zaživi i da li je to uopšte ideologija koja nama potrebna kao čovečanstvo? Evo ja ću reći ovako nešto, osvrnut ću se prvo na ono što ja smatram najboljim društvenim uređenjem također, ali samo pogledajte ko je na obodima današnje Rusije ili nekadašnjeg Sovjetskog saveza. Da li postoji jedna država na tim obodima, sem Belorusija, koja ih voli, koja je dobra sa njima? Ne. Postoji milioni, stotine miliona zapravo ljudi, Finska, Poljska, koja je tako zbog Kaliningrada i Ljadice graniči, Baltičke republike, niko od njih ne voli Rusi. Rumuni ih ne vole. Mađari, to može Orban da priča. Nek ti kaže potomcima onih 3000 ljudi koji su 56. zgazili sovjetski tenkovi, tenkovi su gađali u svaku zgradu civilnu. Ovdje šta su radili? A mi ih volimo, jer smo degenerici. Na svim prostorima oni su se svima zamerili. Tako da malo treba da ljudi razmisle o svemu tome. Koliko ko vole Ruse i zašto ih ne voli. To nije patološka mržnja samo. Ja volim Ruse, ali ne volim to vojstvo. Ne govorimo, kad kažem Ruse ne mislim na narodu, govorimo o politici. A ta politika, takozvana ruska, odavno nije ruska. Da, ali kad je bila ruska, oni su izvršili particije Poljske, 3 particije Poljske, u svakoj učestvovala Rusija, Austrija je jednu izbegla. Pruska i Rusija su učestvovali u svakoj. Okupacija Finske. Zatim, pogledajte šta se dešavalo recimo sa Gestapom i NKVD-om, oni su imali zajedničke konferencije o deportacijama Poljaka. Sovjetski savez je više Poljske okupirao nego sama Nemačka, to ljudi zaboravljaju. Okupacija baltičkih država, deportacija Estonaca, deportacija Tatara sa Krima. Pogledajte za vreme Katarine Velike, znači govorimo o carskoj Rusiji, oni su imali situaciju da su se založili da će da brane Gruziju od Persije. Persija je pregazila Gruziju, tek sa carom Pavlom su se su integrisali Gruziju kod sebe i to na njihov zahtev, ali kažem, oni su ih izdali za vreme Katarine. Pogledajte šta je Aleksandar II uradio nama i Milanu Obrenoviću. Dakle, pogledajte kako se ponašao Aleksandar I u slučaju prvog srpskog ustanka. Slali su nam Rodofinikena, slali su nam neke ljudi koji su radili protiv nas, tako reći. Pogledajte u slučaju ustavobranitelja, pogledajte u slučaju Miloša Obrenovića, isti je slučaj bio. Pogledajte kako su huškali Mihajla Obrenovića protiv nas, protiv da digne ustanak, da izginemo jednostavno protiv Turaka, mi nismo bili spremni za sve to. Pogledajte stvaranje Velike Bugarske, San Stefanski mir, pogledajte dogovore od Izraelija i... Sve si automatično, sve u tome, gospodine Simićeviću, što... Molim te, nikakav gospodin Simićević. A dobro, protokolarne radnje. Nemoj te protokole, ja ne volim te protokole. Imaju jedni protokoli koji mi se nikako ne sviđaju. Danas ih zovemo agende, nekad su mi zvali protokoli nekakvih mudraca. Dobro, nema veze s agendom, nego vezano za to da je simptomatično da je baš to sve radila vlast koja nije ruska u Srbiji, gde opet nisu imali srpsku vlast. Nego smo opet imali tu vlast iz tih centara moći koji nisu baš... Dobro, za vreme Obrenovića ne, za vreme Obrenovića smo imali našu vlast. Ipak je to bila prosrpska dinastija, možemo reći. Znači, radila je ipak na oslobođenju države, radila je na ekonomskom uzdizanju, na kulturološkom uzdizanju. Mnogo su crkava obnovili u to vreme. Advokat Milan Bosika se ne bi složio sa ovom. Pa mislim, možemo da... Ali koji su Evo, ja sam čitao zaista gomilu izvora, znam na što misliš, na Sefarda i na tu celu priču, ali nijedan izvor nisam našao koji govori o tome. Svi izvori iz tog doba pišu o srpskoj dinastiji, znači ljudi koji su oko njih, oficiri, strani, korespondencije stranih pisama, njihove žene, znači niko nikad nije to pominjao. Sad, zašto on to priča, mislim, zaista ne znam, njega mora da se pita, ali da postoji, recimo, izvesna povezanost između, ajde kažemo, Hazara i Karađorđevića svakako postoji. Evo jedan primjer, recimo 1867. godine, godinu dana pred ubistvo kneza Mihajla, engleska diplomatija je bila ta koja je čak njega pozvala u Carigrad i pozvala je ostale dvorove da on prihvati emancipaciju jednog starozavetnog naroda, zna se na koga se misli, i on je to odbijao i vreme je prolazilo i on je ubijen sljedeće godine. Dok, naprimjer, kad su došli Karađorđevići, odmah je prvi put u istoriji Srbije 6 takvih ušlo, ajde kažemo, u parlament. I onda imamo tu cincarsku zavaru također protiv njih. Znači, na kraju su Aleksandra Obrenović na izvestan način ubili ne Srbi, nego Hadži Toma, on je bio cincar, bili su Aleksan Novaković, njegov otac je također bio pripadnik starozavetnog naroda i tako dalje, tog naroda iz pustinje, jel da? Tako da stvari nisu takve. Ajde, sad smo možda otišli malo previše u digresiju. Pitao si me za državno uređenje, pitao si me za anarhizam, zloupotrebu istog i slično. Po meni je najbolji način vladanja zapravo nešto što je nepoznato ljudima. Nije mnogo poznato, ali ja to zovem ovako, mora da se raščlani sad, pošto imaju 3 glavne teze na što se misli. Bila bi, dakle, meritokratska sinarhija uspostavljena bonapartističkom diktaturom. Ajde da vidimo šta hoću da kažem. Dakle, u Srbiji su potrebne radikalne promjene. Znači, mi nismo negde na pola puta ka nečemu, nego smo već ne pred ambisom, mi smo u slobodnom padu. Dno se ne vidi. Sve propada. Znači, mi sada krenemo polako nešto da menjamo, mi ćemo opet propasti. Znači, moraju da se izvedu radikalne promjene svega. Zato je potreban, da kažemo, diktatorski režim. Znači, ne možete vi sada, znate, on je bio sa Vučićem, to su rekli, mislim da je Branko Pavlović to rekao ili ovdje ili negdje u nekoj emisiji, da oni ne žele da naprave, ne znam, to da ako se zbaci Vučić sa vlasti, što su oni rekli da im nije ni cilj, ali ako se zbaci, da ne treba kazniti sve ljude koji su sarađivali s njim, nego samo napraviti uslove da se takve stvari ne dešavaju. Znači, da niko ne snosi odgovornost. Ono što smo malo pripričali, treba se procesuiraju svi ti ljudi. Znači, mora se postaviti diktatura, svi moraju da se procesuiraju, ne da ih brani strana ambasada, nemojte njega ovako, onako. Znači, svi koji se, ne znam, Božu Spasića, koji je svaki dan tu botuje za Vučića, njega traže za neko ubistvo tamo u Belgija. Dakle, ekstradicija odmah. Odmah, nema kompromisa, nema jesi izdao državu, jesi, doviđenja. I tako treba da se radi. Zašto kažem bonapartistička diktatura? Ona ne mora da se odnosi na bonapartističku dinastiju. I Marks je pisao inače o tome, mada ne mnogo pohvalno, što je samim tim mi sugeriše da treba da se ide u tom pravcu. Čitali Jean-Pierre Proudhona malo o toj francuskoj anarhiji, govori o tome dosta. Nisam konkretno njega. Ali ono što sam teo da kažem, Marks je rekao da što se tiče anarhije i revolucije francuske, on je podržavao francuske revolucionare, a bio je naravno protiv Napoleona i Napoleona III. I rekao je da prvi put se istorija dešava kao tragedija, drugi put kao farsa. Šta god to značilo. No, zašto kažem bonapartistička? Zato što mora da postoji jaka figura u kojoj će ljudi gledati. Ljudi su takvi. Znači, sve te ideje, mi ćemo biti slobodni i to, nažalost, ljudski mozak je takav da on skloni i dresiranju. Koliko god ovo zvučalo neprimereno, vi njega prvo morate da dresirate, da ga naučite da bude slobodan, jer on je tolike godine u programu. Da ste ga deprogramirali, vi morate primijeniti drugi program nad njim. Jer ako ga samo deprogramirate, pa nečiji tuđi uticaj će doći odmah, on mora da shvati zašto mora da bude slobodan. I zato kažem, ta diktatura bi prvo bila takva da odstrani sve te koji ga ubeđuju u razne programe. Nemoj, mi smo ispravni, mi smo jedini pravi put, slušaj ovoga. Znači, to bi moralo da se odstrani na taj način. Šta znači meritokratska sinarhija? Merit znači zasluga. Sve bi bilo zasnovano na zaslugama. Ne da svi budemo jednaki, to je potpuno glupo. Zašto? Zato što ako ti sediš dokon ceo dan kući, a ja sam na građevini 12 sati dnevno i ti i ja dobijamo istu platu, zašto ja radim? Jel' tako? Koja je moja produktivnost? Mislim na jednakost u smislu zakonske jednakosti. Da smo svi pred pravdom i pred zakonom jednake. To je bonapartizam, to je kod civil bio, kod Napoleon. Ali ne može uvijek čovjek ko radi uvijek imati više mogućnosti, ko više radi uvijek imati više mogućnosti za bolju odbranu, da podmeti sudije. I to jedno vuče drugo. Čim su veće razlike u imovinskom stanju, uvijek su veće razlike i pred zakonom i pred pravdom. E zato je bitno napraviti onu reviziju koju je Bonaparta napravio kad je došao kao konzul na vlast. 3000 sudija, tužilaca, svih ostalih su odmah dobili otkaze. Kao što je Vučić postavio preko 1000 svojih, setimo se onda pred 10 godina, kada je on stavljao svoje sudije. Dakle, čitav sistem mora da se izmeni, bezbednost, MUP, zdravstvo, školstvo, svi novi kadrovi da dođu, u svemu tome. E sada, zašto kažem meritokratija? Meritokratija ukida, naravno nikad ne možete ukidati, to je deo ljudske prirode, ali ukida korupciju i mito. Dakle, ako je sve zasnovano na zasluzi, ne može biti zasnovano na tome koliko je novca otišlo u nečiji džep. I sinarhija je vezana za nešto, mislim, možemo sad da ih volimo ili kao ti i ja ne volimo, na nešto što postoji na izvestan način u jednom starozavetnom narodu, što se zove Sinedrion ili Sanhedrin, dakle veće staraca, 72 starca je kod njih, 70-72, odnosno najumnijih ljudi, sad zvučim kao Dejan Lučić, Srpski komitet 300. Ljepojević ovo voli. Ispunjava godine i ima i štivo, sivi i sve. Tako je, tako je. Ali da kažemo da bi postojalo, kad kažem neka jaka figura, nešto nalik samodržavlju u doba carevine, u doba tih realnih monarhija koje su imale suverenost, ljudi koji bi bili najveći, ali normalno ću morati, ne budu ne samo najumniji, nego i najmoralniji i donosili bi u skladu sa tim bilo kakve vrste reformi i odluka u zdravstvu, sudstvu, kažem prosvjeti, u bilo kojem vojsci, u bilo kom aspektu svega toga. Dakle, zato što je jedna glava pametnija od drugih. Ali tu bi moralo... Hrabrosti ne ide ništa. Da ljudi koji nisu dovoljno hrabri, nikad nisu dovoljno ni pametni ni moralni. To je jednostavno sve povezano. Tako je. Pa, obično su negde uhlebljeni. Evo, recimo, ja nisam nigde uhlebljen, pa mogu da... Pa i da jesam, ja bih ponovo to rekao, pa nek izgubim uhlebljenje, naravno. Pa neko pomene sve što se zapada tiče loše, ali o Kinezima ćutim. Ili ćutim ovima. Ili pomenem sve, ali neću da se mešam koja je lažna opozicija, to nije bitno, to ne jeste bitno. Znači, svi ti ljudi iz opozicije su za mene isto odgovorni, kao Aleksandar Vučić, za gubitak Kosova i to, jer oni obmanjuju narod, oni njemu pomažu. Nestorović je saradnik Aleksandra Vučića. Zašto bi on dobio manju kaznu nego što dobije ovaj? Ili Dinkić, ili Đinđić, ili Đilas, ili ovaj, ili onaj. Svi su projekti. Što se mene tiče, neće dobiti manju kaznu. Nadajmo se. Nadajmo se. I to nije. Znači, čovjek je priznao da je izvršio krivična dela time što je prećutao te stvari. Hajde, barem za to neko odgovara. Ili Siniša Ljepović za to što je rekao. Mnogo je još druga krivična dela. Moho, to mi da... Ali ćemo se vratiti polako i na to. O tome da ne... Pa imamo situaciju ovdje na tvom kanalu. Ja sad naravno ne mogu... Ovo je nešto... Možete njih da čujete sve što sam naveo. A imamo situacije koje ja ne mogu da kažem da su istinite. Ja ne mogu da kažem da je za mene Ana Pejić najiskrenija osoba na svetu, da je poznajem i morao bi provedem 20 godina s njom da kažem. Ali sjetimo se šta je govorila ovdje na tvom kanalu. Da su ona i njena ta ekipica došli pred njega i Borojevića, da su im ovi rekli imamo 3 miliona, je li tako, bez evra ili koliko već. Da, uglavnom da imaju već sakupljeno 10.000 potpisa i svi da će oni to da predaju, ali s decom se pozdravite. Možda je tačno, možda nije, ali ove stvari koje sam naveo su lako proverljive. Evo, rekao sam vam čak koji intervju i kod kojih voditelja, kad su snimani. Ljudi, to su gluposti šta pričaju. Ali to su šabloni. Nemojmo se fokusirati sad konkretno na Ljepojevića, konkretno na Pavića. Milion Pavića, Ljepojevića, Šešelja, ovih onih će UDBA izbaciti ponovo. Moramo da shvatimo šablone da bi se svega toga otarasili. I to je ključ svega. A inače možemo ti i ja da tupimo ovdje još godinama i to je to šta smo postigli. A kažem, nema više godina za čekanje. Oni planiraju do 2027-2028 da privatizuju svoje javna preduzeća. Kad se to desi, recimo da preuzmemo vlast ti i ja, napravimo konzulat, konzul Marko i konzul Nikola. Kako mi da nacionalizujemo to, sve vratimo u naše ruke, državne, ne moje i tvoje naravno, i šta da mi kažemo toj Nemačkoj, Engleskoj, bilo kome? Znači, mi ćemo trpeti ogromne posljedice. Znači, neke od tih stvari nije to samo ovo se desilo, mi ćemo vratiti korak nazad. Korak nazad snosi ogromne posljedice. Dolazak Rio Tinta snosi ogromne posljedice. Sve snosi ogromne posljedice i o tome treba razmišljati, a o tome niko ne govori. Ja slažem s vama i nećemo da tupimo na oštrici, moramo da oštrimo i bit će prilike da razgovaramo i da ima još dosta stvari. Ćemo oštriti neki sljedeći put. Tako je, ja bih samo još jednu stvar nagovestio. Hvala vam naravno puno na vaše vremenu, gospodin Simićević, ako nemate neku poruku za kraj, pa vi... Samo jedna poruka za kraj. Ja sam rekao ovdje da ću predložiti neke stvari koje ja smatram da su dobre na kanalu, ali sam shvatio vremenom. Prošlo 2 mjeseca od toga. Ja sam to rekao na svom kanalu da ću kod tebe reći. Međutim, shvatio sam da su ljudi previše zaluđeni s nekim ličnostima. Pogotovo sa Mi glas iz naroda, jer su oni okupirali YouTube scenu. Pogledajte, kažem, sam si primetio kakvi su njihovi botovi. To su najiritantniji, primitivniji, prosto. Pa, ali pogledaj koji bes izlazi iz njih. Znači, oni ne žele da prihvate to, a mnogi su i zlonamerni. Tastatura trpi sve, što bi se reklo. Naravno. Zašto nisam izneo? Zato što smatram da prvo treba se očisti politička scena. Jer bilo šta da vi iznesete, izaće dr. Nestorović i reći to su Majdanovci. Evo, ovaj Nikola i Marko su Majdanovci. I više ljudi će povjerovati njima koji su jednostavno na nacionalnim frekvencijama. Tako da je vreme da se malo to iščisti koji mjesec, pa ćemo onda, ali do tada samo oštro na oštrici. Hvala puno, gospodine Simićeviću. Čuli ste jednog mladog i genijalnog momka, ne znam šta da kažem. Hvala. Hvala na svemu što radite. Ko je u pravu, vreme će pokazati. Ne kažem da sam ja sve u pravu, da ste vi sve u pravu, da smo mi sve u pravu, gdje su oni za sve u krivu. Verovatno ima nešto zato su i oni u pravu. Možda nešto. Hvala mladom i genijalnom voditelju. Možda nešto, bar ono da se isplati jesti u skupštinskom restoranu, bar su za to u pravu. Pa dobro. Kažu za Đorđa Vukadinovića, najviše nedostaje u menzi. Hvala još jednom, gospodine Simićeviću. Hvala tebi, Marko. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sljedećeg viđenja. Svako dobro. Svako dobro, sve najbolje. I prijatno.